obavljeno je istraživanje Lotus 2014. To istraživanje provodi GONG i udruga gradova i proveli su ga sad treći puta u povijesti. Istražuju se četiri dimenzije za županije, to su javnost rada predstavničkog tijela, javnost rada izvršne vlasti, pravo na pristup informacijama i suradnja sa zajednicom. Varaždinska županija na prošlom istraživanju bila je druga i imala je 7,64 ocjenu, a sada je jedina koja ima naslov izrazito transparentna i dobila je 7,9 bodova. Znači, najtransparentnija županija od svih županija. A istraživanje se provodi na 576 općina, gradova i županija. Znači, radilo je neovisno tijelo, GONG, zajedno sa udrugom gradova. Moramo se još pohvaliti da je u 23 grada koja su izrazito transparentni, čak tri su iz Varaždinske županije, to su Ivanec, Lepoglava i Varaždin. Sva tri grada i ovu županiju vodi Hrvatska narodna stranka. Naravno da moram zahvaliti svim našim građanima koji nas svojim upitima i primjedbama tjeraju da budemo transparentni, da odgovaramo na vrijeme i da se držimo zakona. Bez takvih građana sigurno ne bi bili najtransparentniji, ali i najkonkurentniji. Odličan je osjećaj kada dobijete pohvalu da ste radili dobro i pošteno, što nam je i ovo istraživanje pokazalo, jer smo u odnosu na prošlu godinu dosta napredovali u tom istraživanju. Što se tiče nekih pokazatelja, ja ću navesti neke primjere gdje smo to radili na najbolji način u Hrvatskoj. Jedan od tih primjera je povećani broj investicija, otvaranje novih radnih mjesta. Konkretni su to pokazatelji. Evo, nezaposlenost kad mjerimo rujan 2014. i rujan 2013. je da je broj nezaposlenih smanjen za 17%, za 1700 ljudi manje na Zavodu za zapošljavanje. Zatim investicije u poslovne zone u Varaždinskoj županiji, gdje bilježimo i porast zaposlenih, što je isto bitan element, i da smo napravili rekord u Hrvatskoj, a to je da smo poljskom investitoru koji gradi tvornicu gdje će zaposliti 300 ljudi Prezglas izdali građevinsku dozvolu za jedan dan. Dakle, oni su bili šokirani kad su čuli da su dozvolu dobili drugi dan. To su pravi pokazatelji i na tom putu ćemo i dalje nastaviti, jer krećemo i sa drugim investicijama, jer se investitori praktički javljaju svakodnevno. Biti prva županija po transparentnosti u Hrvatskoj i biti u samom vrhu po konkurentnosti je rezultat koji nije došao preko noći, rezultat dugotrajnog i višegodišnjeg rada, i s pravom možemo biti ponosni na i priznanja i rezultate koje HNS-ovi župani i gradonačelnici i načelnici postižu. Hrvatska narodna stranka kontinuirano i neprestano promovira visoku razinu etičnosti i transparentnosti vođenja politike i očito da rezultati takvog rada se mogu vidjeti i u ovakvim nagradama. Moram ovdje napomenuti da Varaždinska županija nije usamljena u tome. Imamo primjer Međimurske županije koja je u vrhu konkurentnosti, u vrhu u privlačenju investitora i zajedno sa Varaždinskom županijom, i ona rečenica koju želim uvijek ponoviti, a to je da se u Republici Hrvatskoj pod istim zakonima, pod istom vladom postoje županije, postoje gradovi koji mogu privući investitore, koji mogu zaposliti svoje građane, koji mogu smanjivati nezaposlenost, a u pravilu su to one koji vode dužnosnici Hrvatske narodne stranke. Još je dug posao pred nama. Nama je velika želja da ono što se danas događa na sjeveru Hrvatske, a to je rast zaposlenosti, pad
nezaposlenost, investicije, transparentnost, konkurentnost, da dobar dio Hrvatske dođe barem približno tim rezultatima i da u nekim budućim rezultatima Varaždinska županija ima ozbiljne konkurente i Međimurska županija ima ozbiljne konkurente iz drugih krajeva Hrvatske. Još jednom čestitke i kolegi Štromaru, Alanu, svim njihovim ljudima u timu. Ponosni smo na njih, na njihove rezultate, ponosno je svih 45.000 članova HNS-a, tako to HNS-ovci rade.